April 92. godine. Lijep proljetni dan. Djeca se igraju u parku, neko žuri na posao, a neko na kafu. Niko nije očekivao rat. Počela je vriska djece, ljudi. Svi su bježali ne znajući šta se dešava. I tako, kako je taj dan krenuo, nastavilo je da traje 1365 dana granatiranja, ubijanja, odlaska iz svojih domova. Mnogi su napuštali svoje domove trajno, odlazili gdje je mir, a pritom ostavljali svoja ognjišta, svoje porodice. To jest, odlazila je majka s djecom, ili samo djeca, ili komplet porodica. Međutim, gdje god se oni nalazili, sve je uvijek težilo da se vratimo u svoju domovinu, gdje smo rođeni i gdje smo odrasli. Zbog toga nam je muzička sekcija pripremila jedan video spot sa pjesmom Čaršija, koja nam govori da, bez obzira gdje se nalazimo, srce je ondje gdje je domovina. Opet ću noća sanjati staru kuću i avliju. Opet će duša sletjeti pravo pred njenu kapiju. Sanjat ću dan da se ostvari san, neću se buditi. I past će kamen sa srca mog, jer ću se vratiti. Lijepo je doći u svoju čašiju, lijepo je imat svoju aliju. Posadili amanet najljepši mi dali, da ovdje ostarim u Bosni. Lijepo je doći u svoju čašiju. Sam umrijeti.